i baš mi je drago da je to u Cirihu, gradu koji ima veliku atletsku tradiciju i koji je domaćin jednog od najuvaženijih mitinga Dijamantne lige. I mislim da će to biti odlična priprema za iduću godinu, odnosno onu tamu godinu, jel? Kad dolazi i svjetsko prvenstvo i olimpijske igre, zapravo godina po mjeri povratka, recimo tako.